skoro 2 godine jednu disonantnost između onoga što govori i piše SOA, što ja znam kao osoba koje su dostupne sve te informacije kao i Plenkoviću, i onoga što Plenković i Medved u zadnje vrijeme uporno pričaju. Ja bih ih zamolio da budu oprezni. Dakle, ipak je paranoičan. U onom što pričaju da budu oprezni. Oprava traži... Naravno, moramo biti oprezni u svakom smislu. Dakle, uvijek ima ljudi koji su spremni na sve. Pitanje je samo u kojem trenutku nešto... u kojem trenutku kvantiteta prelazi u kvalitetu, on će me dobro razumjeti o čemu govorim, to je stara marksistička maksima, gdje naprosto nešto postaje organizirano htjenje, dakle organizacija. To u Hrvatskoj nema. To nemamo. Da ima ljudi koji su spremni na sve, pa ima ih i u Austriji. Onda je primjer paranoičan. Dalje. Predsjedniče, u kojem kontekstu se u Sloveniji pričalo o genocidu? Jer ima još neko pitanje koje vas zanima, vezano za Hrvatsku. Oporba traži sazivanje vijeća za nacionalnu sigurnost zbog njih paramilitarnih skupina. Treba li to vama... Evo, dobro ste rekli, dakle, to vuče jedno drugo. Dakle, već pola godine ili skoro više od pola godine mi svako malo, dakle, vidimo neku temu ili je sam gospodin Plenković osobno otvori koja, dakle, u drugoj rečenici zaziva i poziva na razgovor na najvišoj razini. Dakle, ako zaista ono što on govori tako, pa ajmo sjesti i razgovarati, ja to ne znam. A nije lijepo da ne znam. Porez na ekstra profite koji se najavljaju od 1. sljedećeg godina? U načelu pozdravljam. Što to znači u načelu? Upravo to. Da je đavo u detalju, odnosno vrag, kako god hoćete, ali načelno pozdravljam. Koji detalj bi bio sporan? Kad vidim prijedlog, moćeš komentirati. Možete nam sada reći, evo, konkretno o čemu se govorilo na tom radnom ručku u kojem pišu mediji u Bosni i Hercegovini? Ali to je razgovor uz kavu, kako da vam to kažem. Dakle, čuvajte se ljudi koji se spuštaju toliko nisko, naravno motivi su uvijek jasni, oni su prljavi i niski, da nečije riječi u ovom slučaju konkretno izmišljaju, dakle, to je laž. Moj stav o tome je poznat, ali isto tako ne pristajem biti dio čopora i pristat na dogmu i cijelo vrijeme kao kljuse sa onim štitnicima za oči ići u jednom pravcu i ponavljati ono što, dakle, čopor od mene očekuje. To neću pristati, dakle, moje namjere su dobre i ljudske i zaista jesu, ja sam u Srebrenici bio, nemam više šta reći o tome, ali ću isto tako svaki puta nastojati upozoriti one, a ima ih brate, koji od toga rade politički kapital par excellence, da se od toga suzdrže, jer iz iskustva Hrvata i predsjednika Hrvatske znam i osjećam kako to izgleda kad ti neko cijelo vrijeme lijepi etiketu genocidnosti. I to je cijela priča. Ovo drugo, to su obični patološki laži. Je li se uopće razgovaralo o genocidu Srebrenici u društvu? Naravno da se uvijek o tome razgovara. Pa šta mislite, o čemu se razgovaralo? I u drugim stvarima. Pa naravno da se razgovara. Sve sam vam rekao. Možete još jednom ponoviti vaš stav, zbog čega je... Ne mogu ponoviti, pročitajte što sam rekao zadnji puta kad sam to elaborirao i više nikad neću. Ali imam potrebu upozoriti i Dodika, dobro, i ovog što je bio hostesa mudžahedinima, što sad konačno odlazi jer je čuvao Bakiru Stolicu 4 godine. Ovo što je dosudio zadnju smrtnu kaznu u Jugoslaviji. Šefik, on, obojici. Dakle, i Dodiku da se ne zeza s tim, kao i ovom drugom da time ne manipulira i da od toga ne radi holokaust. Dobro, šta je tu sporno? Ali priznajete da je genocid? Ma nema šta priznavati po ovom. Šta je ovo? Mislim, ovo je španjolska inkvizicija. To su stvari koje moramo razgovarati. Kao što ću reći Dodiku da ga molim da ne govori o 700.000 žrtava u Jasenovcu, jer to nije istina. A ja to govorim javno. I u tome je moja prednost, neću reći snaga. A ovako da prljavo, dakle, ono podmuklo iza leđa, reinterpretiram što je netko rekao uz kavu, što je slušalo 5 ljudi. Pa šta bi se trebalo? Zvat Pahora, zvat Milorada, zvat albanskog predsjednika, zvat Josu Osmani. Da li razumete koliko je to nisko spuštanje? To je rudarstvo. Dakle, onaj ko na takav način odluči politički djelovati, taj je očajan. To je naprosto očajno. A da se o Srebrenici razgovara, naravno, pa šta je to? Pa smo nekakva flagelanska ili srednjovjekovna sekta koja, ne znam, ono, ne smije spominjati ime Božije. Razgovaramo. Radi se o ljudima i radi se o ljudskim postupcima. Dakle, to su ljudski postupci koji imaju svoje konzekvence, a nekakvom sudskom presudom ne može sve završiti. Kao što dan danas slušate u Srbiji i u Republici Srpskoj da je Ante Gotovina, Čermak i Markač da su ratni zločinci i da ih je oslobodio sud sa nekakvom tjesnom presudom, a da je moglo biti drugčije. Kako vam to zvuči kao, ne znam, Hrvatima, odnosno ne znam šta ste, nije ni bitno šta ste. Dakle, mene to smeta. Meni to smeta, ali živim s tim i polemiziram s tim, razgovaram s tim. Majke Srebrenice poručuju da niste dobrodošli. Majke Srebrenice su Srebrenice. Nisam dobrodošao, pa neću ni ići. Ne idem tamo gdje nisam dobrodošao. Zaista ne idem tamo gdje nisam dobrodošao. One su dobrodošle u Hrvatsku. Ali tko sam ja da dižem rampu u Hrvatskoj i kažem da je nekom dobrodošao? I tko su oni da u državi koja hoće u Europsku uniju kažu bilo kome da negdje nije dobrodošao? Vidite, to je taj problem glave. Predsjedniče, naš veleposlanik odbio je primiti prosvjednu notu Ministarstva vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. Jeste li upoznati? Naravno, zato što je naš veleposlanik. Nije Bakira. To je to. I tak će uvijek biti. I borit ćemo se uvijek, dakle, za svoj dostojanstven status u zaštiti naših ljudi u Bosni i Hercegovini. To sam radio neki dan, to ću raditi u buduće. I da, inzistirat ćemo na tome da Hrvatska bude među državama koje će, bude li potrebe, slati svoje postrojbe u okviru operacije Althea u Bosnu i Hercegovinu, bilo u okrilju Europske unije, bilo u okrilju NATO-a. A onda kada to formalno izborimo, onda je pitanje hoću li uopće na kraju potpisati da ide i jedan hrvatski vojnik tamo. Možda i neću, ali da će mi to itko braniti, da tamo bude 5 hrvatskih stožernih časnika ili ne znam ono 5 žandara, odnosno 5 vojnika. To je nešto o čemu ćemo kao članice Europske unije i NATO-a na kraju odlučivati mi. Neće ni Sarajevo, ni Beograd, ni Pariz, ni Berlin, ni Rim. Mi ćemo o tome odlučivati. Pa ćemo onda na kraju vidjeti. Jer ako hrvatski vojnici, slušajte dobro, mogu čuvati manastir Visoke Dečane, dakle, krunski dragulj srpske srednjovjekovne sakralne kulture, 20 km od Peći na Kosovu, ako to može čuvati hrvatska postrojba, od koga? Pa od potencijalnih napadača. Tko su ti potencijalni napadači? Albanci. Onda može biti i u Bosni i Hercegovini. Dakle, tamo je pred ulaz u Visoke Dečane, ko nije bio neka ode, to je prekrasna crkva i manastir, stoje hrvatski vojnici. Šta bi bilo da hrvatski vojnici zapucaju na neke Albance? Mi smo sa Albancima politički bliski. Ali hrvatski vojnici su sve jedno i hrvatska vlast, ja kao vrhovni zapovjednik, prihvatio taj rizik da u slučaju da netko lud mahnit koga je obuzelo napadne spomenik srpske kulture, da se između njega i tog spomenika ispriječe hrvatske cijevi i hrvatski vojnici. Dakle, to može, a ne mogu biti 2 satnika ili pukovnika u nekakvom zajedničkom stožeru u Sarajevu. To će morati nekom drugom objasniti. Dakle, došlo je novo vrijeme u hrvatskoj politici. I dalje mirno vrijeme, ali ničije ovce nismo. Jeste bili prije 2 dana na privatnom imanju kod Milorada Dodika i zašto? Tako jeste. Bio sam, a ovaj drugi dio pitanja, oprostite, nisam niš pio, ne razumijem. Zašto niste išli vamo, kojim povodom? Zato što je to Milorad Dodik. Privatno imanje. To je tvornica, da. Dobro, ali samo onda kao predsjednik Republike ste ipak išli tamo, bez obzira što ste možda išli i privatno, postoji sigurno neki politički razlog, ako nam ga možete objasniti. Pa ja ne znam kako bi vam još ja mislim. Prigoda je da sam išao iz Jajca prema Zagrebu, a da je njegovo imanje na 3 km od autoceste i da me zove već godinu i pol dana. Mislite da nisam trebao ići? Ne znam, ja sam vas pitao. Eto onda, znači vama je jasno da je to, ne znam, normalno, to je zemlja u kojoj je on predsjednik, ta zemlja je zasnovana na Daytonu, hoćete da vam kažem o čemu smo razgovarali? O otporu, dakle, rušenju Daytonskog sporazuma. Otporu nečemu što je neki dan zazivao ili na to pozivao čak i turski predsjednik na tiskovnoj konferenciji gdje se morao reći da moramo puno više razgovarati. Jer to ne bute gledali. Hrvatska je stranka Daytona i Srbija i BiH koju je predstavljao Alija Izetbegović. Nije Italija, nije Njemačka, Hrvatska. I dakle i u interesu Srba u Bosni i Hercegovini i Hrvata u Bosni i Hercegovini je da Dayton opstane i da ga se poštiva. Je li to dovoljan razlog da odem kod Milorada Dodika bilo gdje? Je li to jedina politička stvar u kojoj se vi slažete? To je za mene jako velika stvar i da, on nije hrvatski političar, znate. Dakle, on je tamo, s druge strane granica. Dakle, iskreno govoreći, ima stvari o kojima se ne slažemo. Recimo, ne slažemo se oko broja žrtava u Jasenovcu. I ne libim se javno mu reći daj snizi loptu, to nije pametno što govoriš. a on ima svoje demone i svoje terete, dakle. Reći ću vam na kraju, ne zbog kiše. Dakle, u stvari nije normalno da ja nakon dana proslave oslobođenja Jajca, starog grada Hrvoja Vukčića Hrvatinića, umjesto na druženje sa Bošnjacima i njihovim predstavnicima, kojima je Hrvatska vojska prije 27 godina omogućila da bez ispaljenog metka, a sve su Hrvati odradili, dođu u svoj grad i tamo normalno žive, da ja nakon toga idem kod, recimo, Milorada Dodika. Ali takvo je vrijeme. Evo, sad je takvo vrijeme. Dakle, ja ne znam šta bih radio. Nekako bi mi bilo normalnije da su nam ti kojima smo omogućili i deblokadu Bihača, jedan normalan život u čemu su borbeno sudjelovali puno manje nego hrvatska strana i puno manje ginuli u tim nastojanjima, jer hrvatska vojska je oslobodila Jajce i mnoge druge gradove, nitko drugi, ali nije tako. Eto, zato ja idem kod Milorada Dodika, koji je dobar domaćin, s kojim se ne slažem u svemu, kojeg zbog toga kritiziraju radikalni Srbi u Republici Srpskoj i kažu mi, evo ga, Milanović te vrti oko malog prsta, upravo je došao s proslave Južnog poteza ili Majstrala, a ti ga primaš u svojoj destileriji rakije. Dakle, što god da napraviš, naišćeš na nekog zlopatnika ili nekog krvosljednika koji će ti to nalijepiti ili da si četnik ili da si ustaša. Evo. A ja sam danas ovdje na Plešivici, u Hrvatskoj. Ali kod Milorada Dodika i njegovih suradnika ići razgovarati o ovim temama uvijek. Jer oni koji ga napadaju u Republici Srpskoj su pravi problem. On nije problem.